Veliki pozdrav svima, u posljednjih 7 dana Bitcoin je rastao 10% gore. Zašto je rastao, koji bi mogao biti razlog, što nas čeka sljedeći tjedan, velika stvar, vraćamo se nakon 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, tema je Bitcoin, naravno već ste vidjeli iz priloženoga, prije nego što se bacimo na Bitcoin, moram reći ništa u ovom videu, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet, samo svoja mišljenja, osobno govorim vi za sebe, uvijek napravite vaše vlastito istraživanje, molim vas lijepo i donosite sami vaše odluke. Velika napomena, večeras u 8 sati brutalan live stream imamo za članove kanala, tako da ako ste član kanala, navijte budilicu u 8 sati, moglo bi potrajati, bit će jako zanimljivo, hvala vam najljepše. Svima. Ovako, Bitcoin, vidjeli ste sve posljednjih 7 dana što se događalo, koje smo imali eksplozije, ovdje smo imali onu lažnu vijest, Cointelegraph, okrenuli su 2,5 miliona dolara, netko uzeo samo na jednom tradu, svašta se događalo, cijena nije padala, baš nasuprot, nastavila je rasti i dok svi pričaju, Bitcoin spot ETF, da li će biti prihvaćen, neće biti prihvaćen, ovo, ono i tako dalje, ja kažem čovječe, pa mi imamo razlog, moguće. Moguće da imamo veliki razlog zašto neki ljudi koji razmišljaju unaprijed što bi se moglo dogoditi, koji bi mogao biti okidač za totalno ludilo sljedeći tjedan. I sad ću vam točno reći o čemu se radi, ali moram vam reći prije toga, 11 novih članaka smo upravo objavili na kriptoteme.io na našem portalu, tako da bit će nam drago, trudimo se, radimo na tome, to je naš drugi projekt izvan YouTube-a, eto, ko ima volje neka malo zaprati vijesti, samo da znate, www.kriptoteme.io. Ovako, ljudi, El Salvador, nije tema El Salvador, međutim moram početi sa El Salvadorom. Sjećate li se vi kolike su to bile mega vijesti, velike vijesti, El Salvador se okreće Bitcoinu, El Salvador ovo, El Salvador ono, iskakanje iz paštete, pozitivan narativ, ludilo. Međutim, El Salvador je bio samo testni poligon. El Salvador je država, sad ću vam pokazati, El Salvador je država koja ima 6.364.000 stanovnika, po posljednjim podacima, 2023. godina, 6 miliona i 300. Međutim, sljedeći tjedan, ova država, Argentina, zemlja koja ima 45 milijuna stanovnika, e ovo je već ozbiljna priča, sljedeći tjedan Argentina izlazi na izbore, a ovaj kandidat vodi po svim živim anketama. Znači, Milei je inače pro Bitcoin. Milei je čovjek koji je najavio da će napraviti sve ono što je napravio El Salvador. Zemlja od 45 miliona stanovnika, Južna Amerika. Da li je to taj okidač? Da li ljudi kad su vidjeli ovo, da li mnogi kad su vidjeli ovo, kad su vidjeli da on ima, gdje, samo sekundu, da on ima po svim mogućim anketama da vodi, on vodi po svim živim anketama. Da li su ljudi rekli, oh my god, evo sada ima 36,5%. Ovaj sljedeći ima 29,7%. Znači, nije loša prednost. Zaista nije loša prednost. Ako on pobjedi, ako on sljedeći tjedan postane novi predsjednik Argentine, vjerujte mi, imat ćemo vijest, kripto vijest, o kojoj će cijeli kripto svijet pričati. Ja se pitam, da li je to trenutak, kad su izašle ove ankete, da su ljudi rekli, čovječe, to je to. Velike su šanse da će on pobijediti. Imaćemo ludilo vijesti oko Bitcoina. Da li je to taj trenutak? Ne znam. Vidjet ćemo. Ovaj tjedan će pokazati. Isto kao ono što ne znamo u ovom trenutku. Hoćete li otići na www.kriptoteme.io preko ovoga, preko ove ovdje ikone da vidite koje su nove vijesti. Ili imate još neka videa koja ne želite propustiti. A mi se vidimo večeras u 8 sati u live streamu.